Potpredsjednica Narodne stranke Reformista Natalija Martinčević, inače zamjenica varaždinskog gradonačelnika, ali bez ovlasti, izjavila je da je revizija Ministarstva financija utvrdila da je tvrtka Gradski stanovi u 100%-nom gradskom vlasništvu nezakonito i nenamjenski utrošila više od 9 milijuna kuna za poticanu stanogradnju. Smatra da je grad pred financijskim slomom, u dubiozama većima od 20 milijuna kuna i da zbog toga gradonačelnik Goran Habuš mora dati ostavku. On optužbe opovrgava. Ukoliko je ministrica Zlatar Violić dala ostavku zbog nezakonitog i nenamjenskog trošenja sredstava u iznosu od 152 tisuće kuna u roku od 5 dana, ukoliko će dana gradonačelnik Habuš dati ostavku zbog također nezakonitog i nenamjenskog trošenja sredstava. Ovo što je gospođa Martinčević rekla, to su vjerojatno njezine želje. Dakle, prema njoj bi najbolje bilo da ovaj grad ode u bankrot, međutim, nažalost, njezina situacija nije takva na sreću svih Varaždinki i Varaždinaca. Mi smo poduzeli krajem prvog mjeseca mjere štednje, pokazalo se na vrijeme, drugi mjesec situacija u proračunu se vraća u normalu.